Nekada davno čuda su se uistinu događala. Jedinstvene čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale, mjesta gdje su svi likovi iz bajki doista živjeli. Abrakadabra, Simsala Green. Ha ha ha! Ha! Jeste li spremni za novu pustolovinu? Naravno! Vjerni Ivo. Za Boga! Kako ste se vas dvojica stvorili? Niste uhode, nadam se. Uhode? Ne, nismo uhode. Mi smo pustolovi. Ja sam Jojo. Najveći pustolov na svijetu od uvijek. Dopustite mi da se predstavim. Kroki, doktor Kroki, znanstvenik, filozof i virtuoz na... Dobro, Kroki. A tko ste vi? I zašto mislite da smo uhode? Ha? Pomislio sam da vas je možda poslao kralj Grdan. Ja sam Ivo, vjerni sluga kralja Nikole. Tko je Grdan? Grdan je razlog što smo moj kralj i ja ovdje. Pa ovo možda i nije posve točno. Pravi je razlog Grdanova kći. Čekajte malo. Kažete da je kralj na brodu sad? Da? A zašto je na Jarmonu trgovačka, a ne kraljeva zastava? Vjerovali ili ne, kralj Nikola se želi predstaviti kao trgovac. Monari, haj ho, nek me jetrovi ljubavi, no... Tko je to? To je on, kralj Nikola. Zapravo nije lud, ali nije ni daleko od toga. Zaljubljen je. Sve je počelo kad je Nikolin otac, kralj Henrik, umro. Dođite dolje da vam pokušam objasniti cijelu zbrku. Uzgred pazite na stube. Ja sam mu cijelog života služio koliko god sam mogao vjerno, pa su me prozvali... Vjerni Ivo. Točno, dok je kralj Henrik bio na umoru, plašio se za dobrobit sina, pa je od mene zatražio da Nikolu, nakon što stupi na prijestolje, zaštitim od jedne velike opasnosti. Od nemani šestoglave zmije? Znam, čarobnice s 9 ruku, ha? Ne, od slike. Od slike? Slike kćeri kralja Grdana, lijepe kraljevne Zlatice. Bolesni se kralj plašio da će njegovu sinu donijeti samo nevolju. Već znam, zato jer mu je otac branio, još ju je više želio vidjeti. Čini se da imate iskustva s djecom. Bavio sam se i njima. Ona je doista predivna, nedvojbeno. No, bojim se njemu nedostupna. Zašto? Njezin otac nikome ne da blizu nje, a pogotovo ne sinu najgoreg mu neprijatelja. Nije li onda ovo putovanje? Onda je ovo putovanje srljanje u nevolje. A što sam mogao? On je nepokolebljiv. A što je najgore, kani se predstavljati kao trgovac srebrom. Pa? Grdana ne zanima srebro. Njegova je zemlja zlatno kraljevstvo. Imam ideju. Zapjevajmo za divnu zlaticu, ocean prazim! Kopno! Lijepa kraljevno, dolazim! Savršeni trgovci zlatom. Izvrsno, doktore Kroki. Ovo će biti prekrasan dar za kraljevnu Zlaticu. Tako je. Idemo. I još nešto. No Ivo, mogli ovakav predražesnu Zlaticu?
O, tko su oni? Novi putnici? Ja sam Jojo, najveći pustak. Veličanstvo, mi smo pomoćnici vašeg vjernog sluge Ive. Dobro da se s nama. Naprijed gospodo i trgovci! Veličanstvo, mislim... Taj kralj ne voli posjete putujućih trgovaca. Doista, sigurni ste? 100% sigurni. A sada, molim vas... O, zlato. Evo pa kad razmislim, molim vas, pođite ovuda. Samo da provjerim, hoće li vas primiti kraljevna u posjet. Njegovo kraljevsko veličanstvo, kralj Grdani i kraljevna Zlatica primit će vas u kratak posjet, ali kratak. Vaše veličanstvo, spomenuti trgovci zlatom. Priđi bliže, trgovče. Nismo li se već negdje susreli, mladiću? Joj! Prelijepo je. Moj brod je pun takvih stvari. Možda biste ih rado osobno pogledali, bilo bi brže nego da ih iskrcavam. O da, molim te oče, smijem li? Ni govora. Ali zašto? Da te otmu. Ili traže otkupninu, ili oboje. Čini se da im je teret dragocjen, oče. Mogli bismo napraviti dobar posao. No, dobro. Ali samo uz pratnju. Ti, pođi s njom. Vidi ovo, nevjerojatno. A tek ovo, predivno. Svaki put upali, žene padaju na ovakve stvari. Koki. Kako lijepe stvari. Sve ću to kupiti. Brzo, pošalji svoje ljude da počnu iskrcavati, brže. Da, gospodarice. Sada nam je prilika. Jesi li siguran da je to... Kroki, idemo. Kako ste ga se tako brzo riješili? Nismo mi. Zlatica ga je poslala. Nadam se da zna što čini. Pitam se zašto mi se lice tog mladića čini tako poznatim? Molim vas, ispričajte me na trenutak, kraljevno. Da, naravno. Pitam se kamo su odlutali moji nosači. Joj! Što znači ovo? I odakle vam moj portret? Čekajte, kraljevno, objasnit ću vam. U pomoć! Ljudi, u pomoć! Dobro, nisam trgovac. Ja sam kralj Nikola. Vi? Sin najljučeg neprijatelja moga oca? Nisam znao kako bi vas drugačije upoznao. I sve ste ovo poduzeli da biste me upoznali? Slobodni ste otići kad god vas je volja. Ovdje je samo moje srce, zatočenik vaše ljepote. I reći ću samo ovo. Ako otiđete, moj život više nema smisla. I isto ću se trena ovdje utopiti. Za otmičara mi se to čini pravednim krajem. Ako je to vaša želja, neka tako i bude. Nemoj! Ako skočiš, u vodeni ćeš grob ponijeti 2, a ne 1 srce. 2 srca? Ovdje nije zatočeno samo tvoje srce. Kamo god pošao, dio mene će poći s tobom. Onda... pobjeći ćeš sa mnom. Ako želiš, možemo zajedno posjetiti morske pse. Ali radije bih postala tvojom kraljicom. Što kažeš? Ura! Poznata mi je ta zastava, poznata mi je! To je kralj Nikola! Da pucamo na brod! Ne, glupane! Kraljevna je na brodu!
Kako sam mogao dopustiti da se to dogodi? Dovedite mi dvorskog čarobnjaka u moje odaje i to odmah! Now these two are happy, the future looks so bright. What a shame their happiness will fading soon away, will fading soon away. King Ronald looks for revenge, Red made up his mind. Those two should really suffer with evil forces held. Oh, evil forces held. Hej! Pazi kamo letiš, Herberte! Prestani mi stano prigovarati, Gertrudo, zašto od toga dobijam glavobolje? Dobro, podsjeti me da ti nabavim kutiju aspirina. Hej! Gledaj! Vrijeme za večeru! Gdje? Nisam zvao knjigu Simsala Green. Jesi li ti, Kroki? Ne, a otkad knjiga bajke ima korice od perja. Hej, pazi kamo letiš, čoravice! Žao mi je! Mislila sam da si drvo. Jesmo li blizu cilja? Odakle da znam, ja to vidim kad letimo po danu, a kamoli po noći. Previsoko! Promašit ćete za milju! Ipak nećeš uspjeti. Niže! Au! Kakve zlećini možeš baciti na tog štakorčića? Učinit ću da na mladog kralja padnu 3 užasne čini. Prvo, kad njegov brod uplovi u matičnu luku, prići će mu predivan konj. Da, kad ga mladi zajaše, konj će ga odnijeti u najmračniji kutak pakla. Najmračniji kutak pakla? Sviđa mi se, nastavi! Ako ga itko pokuša spasiti iz njih čina, pretvorit će se u kamen od pete do koljena. Ako pak to ne uspije, smislio sam druge zlećini. Nikola će u svojoj sobi naći lijep svadbeni dar košulju. Čim je obuče, spalit će mu kožu do kosti. Spalit će mu. Košulja će biti načinjena od katrana i sumpora. Izgorit će do kosti. Izvrsno, nastavi! Ako ga itko pokuša upozoriti na opasnost, pretvorit će se u kamen od koljena do prsa. Sjajno, savršeno. Nismo li se dogovorili i za treće zlećini? Da, doista jesmo. Kad Nikola bude pio iz ovog pehara, on i njegovo kraljevstvo će nestati u ognju. Obožavam vatromete. Ako ga itko pokuša upozoriti na opasnost, pretvorit će se u kamen u prsa do glave. Herberte! Upali smo u zasjedu! Otelo nas, Gertrudo, otelo nas. Nemam pojma kamo idem! Ma nemoj, nije neka novost. Smirite se, moje dame. Sve će biti dobro. A sada samo ravno naprijed, na brod. Punom parom. I put pod perje. Put pod perje. Što bi to trebalo značiti, Kroki? Kad čovjek odlazi, kaže se da uzima put pod noge. A one su ptice joj. Čini mi se da voliš izmišljati ovakve čudne stvari. Imamo dobru vijest I lošu vijest. Dobra vijest je da smo otkrili što planira Grdan. A loša je što nema načina da upozorimo kralja. Kako
potopili veličanstvene životinje. Pa jesi li poludio? Zašto si to učinio? Jadna životinja. Pitam se zašto bi to učinio? Wow, gledaj, nije li divna? Gledaj kako blista. Da je obučem? Ispričavam se, vaše veličanstvo, no to možda nije baš najbolje... Jojo, sjeti se, pretvorit ćeš u kamen. Ivo! Što to činiš? Od kada smo stigli, tako se čudno ponaša. Od sada će to biti tvoja odeja najdraža. Pogled je čudesan i ja sam... Vaše veličanstvo, kralj Grdan je pristigao u luku. Kralj Grdan! Odmah stavite vojsku u stanje pripravnosti, veličanstvo. Ne boj se, moja kraljevno, ne da mu da mi te uzme. Koliko je brodova u njegovoj floti? Je li doveo vojsku? Koliko topova? Ne razumijete, kaže da dolazi u miru, kaže da želi proslaviti vjenčanje kralja Nikole i svoje kćeri. Pozovi glavnog kuhara, ovo je doista dobra vijest. Reci mi, što tvoj otac najradije jede? Kralju Grdane, ovo je doista čast, ja sam... Oho! Prema našoj drevnoj tradiciji, mladoženja ispija u zdravlje nevjeste vino iz ovog pehara da zapečati bračne zavjete. Hvala vam, neka mi ga natoče najboljim vinom. Pehar, baš taj smo vidjeli. Treće zle čini. Neću dopustiti da se ostvare. Za tebe, Zlatice, moja predivna nevjesto. I za spajanje naša dva kraljevstva. Pa za kraj tvojega u svakom slučaju. Dopuštaš običnom slugi da se izruguje meni i mojim obiteljskim tradicijama? Ne, molim vas, u pravu ste. Ponašanje mojeg sluge, to je neoprostivo. Biće pravedno kažnjen, vjerujte. Ivo, nisi mi ostavio izbora. Ovaj čin izdaje i moram te kazniti smrću. Stanite! Nešto morate znati! Čak ako se i mi sami okamenimo. Ne dopuštam. Za danas je bilo dosta zla. Plemeniti kralju, dopustite mi da nešto kažem prije izvršenja kazne. Pokušao sam vas zaštititi od strašnih, zlih čini iza kojih stoji kralj Grdan. Konj u luci? Da ste ga uzjehali, ta životinja bi vas odnijela u najmračniji kut pakla. A zlatna košulja, svadbeni dar, spalila bi vas do kosti. I na kraju, pehar kralja Grdana nije bio znak pomirbe. Da ste ga ispili, vi i cijelo vaše kraljevstvo propali bi s mojim dobrim, plemenitim kraljem. Moj vjerni sluga! Što sam učinio? Zašto ti nisam više vjerovao, Ivo? Postoji mogućnost poništenja zlih čini. Što? Kako? Reci mi, Ivo! Reci mi! Dajte cijelo svoje kraljevstvo, dvorac, krunu, žezlo prvoj osobi koju sretnete nakon što se ujutro oglasi pjevac u dvorištu dvorca. I to ćete spasiti? Da, ali ima još nešto. Samo mi reci, što još? Morate se zauvijek rastaviti od svoje nevjeste. Da nije bilo vjernog Ive, ne bismo mogli uživati čak ni u ovom kratkom vremenu zajedničke sreće i radosti. To je najmanje što mogu za svog najvjernijeg slugu. Hvala ti. Pošalji po kočiju i ja ću uskoro otići. A kamo si ti pošla?
Oče, nemam ti što reći. Molim te, pusti me proći. Ovo je povijesni dan. Uskoro ću naslijediti Nikolino kraljevstvo i najzad se osvetiti njegovu ocu. Osveta! Ni o čemu drugom ne misliš. A što je s mojom i Nikolinom srećom? Ko je šta? Moraš naučiti što je odanost i vjernost meni. Ti si moja kći i naređujem ti da budeš svjedokom moga slavlja! Hajde, kukurikni, ti glupa ptičurino! Što? Vi! Grdane! Dobro jutro! Meni i ostatku tvog kraljevstva. Sumnjam da će ovo završiti sretno, Jojo. O, moje noge. O, pomoć! Što je? Pustite me van! Ona tamo, vrata! Hej, ima li koga? Gdje je? Gdje je taj takozvani moj otac? Prekasno je. Sve nas je nasamario. Neće. Pođite sa mnom. Imam ideju. Napokon, moja osveta sad je potpuna. A moj prvi čin kao kralja ove zemlje bit će da vas sve bacim u tamnicu. Ma daj, oče. Nisi sposoban vladati ni u jednom kraljevstvu, a kamoli u dva. Nisam sposoban, ha? Nakon bacanja svih ovih domišljati zlih čina, začaranog konja, zapaljive košulje, otrovanog pehara. A najmudrije je bilo što nitko nije smio o tome govoriti, da se ne bi okamenio. Kamelio! Ne! Molim te! Ne! Uhvaćen vlastitim činima. To je zaslužen kraj. Vaša spremnost da žrtvujete sve da biste me spasili poništila je moć zlih čina. Vraćeno vam je kraljevstvo veličanstvo i vaša uzajamna ljubav pobjeđuje. Ivo, moj najvjerniji slugo! Čujte me svi. Vrijeme je za pjesmu. Pođimo u dvorac gdje će nam kralj pjevati. Hoćeš li, najmiliji? Za tebe, ljubljena, sve. Idete li s nama? Ko? Mi? Vaše veličanstvo, vrlo rado, ali... Imamo jako važan sastanak. Točno, znate kakvi smo mi trgovci, uvijek u pokretu. Zbogom. Hvala. Do skorog viđenja, Bog. Simsa! Simsa! Simsalabim! I svi su još dugo i sretno živjeli. Glasovi: Ranko Tihomirović, Robert Bošković, Vlado Kovačić, Jasna Bilušić i Marko Torjanac. Preveo Saša Kolka. Tonmajstor Hrvoje Niković. Redateljica Ivana Vlkov-Wagner.